Група Нова prvi put u vašem gradu. Nadam se da ćete uživati zajedno s nama. Spreman, možemo krenuti dalje. Bila sam danas na jednom vašem radiju, sad da ne bi ono, konkurenciji to spominjala, pa jedno od pitanja je bilo kako se jedan od najromantičnijih bendova u Hrvatskoj osjeća na festivalu dobrih emocija. A kako bismo se osjećali nego najbolje? Gledaj, evo pravo mjesto za Novu.